Imagine this look good. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile, and do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Ej, nova cura, da ti ponesem knjige, dušo. Moje ime nije dušo, nego Ebi. Ne mogu vjerovati da je opet počela škola. Volim početak škole, sve tajne i uzbuđenja. Kladim se da će ova godina biti šokantna. Zašto je ovo ovako usko? Isti si ormarić koristila lani. Da, ali sad imam novu zalihu odjeće za cijelu godinu. Tu je šminka, cipele, torbice u odgovarajućim bojama. Knjige, školski pribor. Tako, ima mjesta. Treba ti pomoć? Kako si snažan. Poruka od duhovne tračarice. Nova cura u školi žari i pali. Pitam se tko je ona. Tko ima vremena za nove cure? Tako je. Hej, ja sam bila nova cura. Jedva čekam da vidim tko je novi nastavnik. Je li tko vidio lagunu? Imaš pravo, Gulija. Vjerojatno s Gilom. Nisu se vidjeli cijelo ljeto. Bio sam tako slobodan da te prijavim na sve napredne tečeve matematike koje nudimo. Ne. Znam da si dorasla izazovu. Bok, Torlaj, kako su ti prošli ljetni praznici? Ah da, nisi ih ni imala, jer si bila u kampu za matematičare cijelo ljeto. Vi ste me u to uvalile i ste namještale rezultate ispita. Tako ti i treba, pokušala si rasturiti naš navijački tim. Ko kaže da neću pokušati, a u tom kampu za matematičare onako nisam ništa koji naučila. Koji je kvadratni korijen 568? 23,832, hej! Lakuna, što je? Gil. Roditelji su se toliko naljutili da su ga poslali u drugu školu. Laguna! Bog, Jacksone. Bog, Franky. Nije te bilo na Klinom Tulumu. Htio sam doći, ali morao sam se presvući. Bog, nova cura, naše mjesto. Ostajem. Znaš li tko sam ja? Zla cura oštrog jezika. Sjednite svi na svoja mjesta. Otvorite udžbenike na strani 1. Hej! Klodin je imala pravo veze nove cure. Hoćeš igru? Daću ti igru. Vas dvije u ured ravnatelja odmah! Ne mogu vjerovati. Nikad prije u školi nisam imala problema. Nisi zabrinuta. Ti si me prva gađala grudom. Ravnatelj će prvo tebe koriti. Ali nisam. Sve je ovo veliki nesporazum. Savršeno razumijem. Hoćeš rad sebi, dobit ćeš rad sebi.